Poštovane kolegice i kolege, pozdravim vas i otvaram 9. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Predlažem da osvojimo dnevni red za današnju sjednicu Vlade sa tim da predlažem dopunu dnevnog reda sa sljedećim točkama. Prvo, predlozi amandmana Vlade Republike Hrvatske na A. Konačni predlog zakona o dopuni zakona o sanaciji javnih ustanova i B. Konačni predlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o porezu na dobit. I drugo, predlozi zaključka o davanju prethodne suglasnosti predstavniku Vlade Republike Hrvatske za prihvaćanje amandmana drugih predlagatelja na 5 zakonskih predloga koji je predlagatelj Vlada. Koji je za predloženi dnevni red zajedno sa navedenim dopunama. Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen kako je predloženo. Pod prvom točkom je predlog uredbe o izmjeni uredbe o osnivanju Središnje agencije za financiranje i ugovaranje program i projekata Europske unije. Riječ ima gospodin Tomislav Tolušić. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani potpredsjednici, kolege i kolegice ministri, odlukom o smanjenju broja agencija, zavoda, fondova i drugih pravnih osoba s javnim ovlastima i osnivanju povjerenstva za provedbu racionalizacije sustava agencija, zavoda, fondova i drugih pravnih osoba s javnim ovlastima, odlučeno je da se Agencija za regionalni razvoj Republike Hrvatske ukida kao samostalna pravna osoba i da se pripaja SAFU, znači Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije. Slijedom navedenog pripajanja te dodjeljivanja novih funkcija SAFU u novom financijskom razdoblju 2014-2020, a na temelju propisa koji reguliraju provedbu instrumenata kohezijske politike u Republici Hrvatskoj u istom razdoblju, ovim nacrtom prijedloga uredbe o izmjeni uredbe o osnivanju uređuje se djelatnost SAFU-a kako bi se uz postojeće djelatnosti uvrstile i one nove koje su povezane sa pripajanjem Agencije za regionalni razvoj SAFU kao takvo. Evo, i to je ukratko to. Hvala. Javlja se netko za riječ? Ako ne, predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Utvrđujem da je Vlada Republike Hrvatske donijela uredbu u predloženom tekstu. U drugoj točki dnevnog reda je predlog odluke o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje sa Europskom unijom. Riječ opet ima gospodin Tomislav Tolušić. Izvolite. Hvala predsjedniče. Do sada je znači nacionalni koordinator za programe pomoći i suradnje sa Europskom unijom bio prijašnji zamjenik gospodin Puljis koji je sada u uredu premijera, s obzirom na tu novu funkciju, a da ovo treba biti osoba koja je vezana uz Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, prijedlog je da se za znači novog nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje sa Europskom unijom imenuje moja zamjenica, gospođa Sonja Bošnjak. Potrebe za raspravom? Ako nema, predlažem da glasimo. Ko je za? Odluka je donesena. Na redu je treća točka u kojoj će Vlada uputiti dva mišljenja Hrvatskom saboru i to na A. Predlog zakona o izmjeni zakona o kaznenom postupku i predlog odluke o proglašenju 2016. godinom Nikole Šubića Zrinskog. Po točkom A riječ ima gospodin Ante Šprlje. Hvala. Dakle, radi se o prijedlogu zakona o izmjeni zakona o kaznenom postupku koji je podnio klub zastupnika SDP-a Hrvatskom saboru i koji sadrži izmjenu članka 102 stavka 1 zakona o kaznenom postupku, a koji se odnosi na institut jamstva. Predmetni prijedlog izmjene ide u smjeru ograničavanja mogućnosti zamjene istražnog zatvora jamstvom, samo u slučaju kada je istražni zatvor određen iz razloga navedeni u članku 123 stavku 1.1, dakle opasnost od bijega. U ovom slučaju je Ministarstvo pravosuđa izradilo nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o kaznenom postupku koji će uskoro biti upućen u zakonodavnu proceduru. Nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o kaznenom postupku izrađen je prvenstveno radi usklađenja domaćeg kaznenog zakonodavstva s pravom
s pravnom stečevinom Europske unije i to direktivom Europskog parlamenta i vijeća od 25. listopada 2012. godine o uspostavi minimalnih standarda za prava, potpore i zaštitu žrtava kaznenog djela, te o zamjeni okvirne direktive odluke vijeća 2001/220, zatim direktivom o pravu na pristup odvjetniku u kaznenom postupku i u postupku na temelju europskog uhidbenog naloga, te o pravu na obavješćivanje treće strane u slučaju oduzimanja slobode i na komunikaciju s trećim osobama i konzularnim tijelima, potom direktivom o zamrzavanju i oduzimanju predmeta imovinske koristi otvorene kaznenim djelom u Europskoj uniji, te četvrtom direktivom o kaznenopravnoj zaštiti eura i drugih valuta od krivotvorenja, kojom se zamjenjuje okvirnu odluku vijeća 2000/383. Uz navedeno, nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o kaznenom postupku sadrži i izmjene nastale kao rezultat potreba na koje se ukazala praksa, te uklanjanja uočenih nejasnoća i usklađivanja sa mjerodavnim nacionalnim pravom i stajalištima Europskog suda za ljudska prava. Između ostalog, izrađeni nacrt prijedloga zakona sadrži i prijedlog izmjene instituta jamstva. Napominje se kako su izmjene i dopune Zakona o kaznenom postupku nužne u skorije vrijeme i to prije svega radi usklađenja domaćeg kaznenog zakonodavstva s pravnom stečevinom Europske unije. Zbog navedenog, Vlada Republike Hrvatske je mišljenja da ne bi bilo oportuno Zakon o kaznenom postupku mijenjati dva puta u kratkom razdoblju, imajući u vidu važnost materije koja se njime regulira. Hvala. Imali potrebe za raspravom? Ako nemamo, onda se izjasnimo ko je za. Vlada je prihvatila mišljenje u predloženom tekstu, te ga to stavio Hrvatskom saboru. Pod točkom B riječ ima gospodin Predrag Šuster. Izvolite. Poštovani predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege ministri, Hrvatski sabor uputio Vladi Republike Hrvatske radi davanja mišljenja prijedloga odluke o proglašenju 2016. godine godinom Nikole Šubića Zrinskog, koji je predsjedniku Hrvatskog sabora dostavio Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu Hrvatskog sabora. Inicijativu za proglašenje 2016. godine Nikole Šubića Zrinskog u odboru su uputili Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti i Župan Međimurske županije. S povijesnog aspekta, 2016. godina iznimno je značajna godina za Republiku Hrvatsku, budući da ista simbolizira 450. obljetnicu Sigetske bitke, a time obljetnicu pogibije Nikole Šubića Zrinskog. Ovom hvale vrijednom inicijativom promiče se hrvatska povijest, a time i vrijednosti koje povijest simbolizira lik i djelo Nikole Šubića Zrinskog. Nikola Šubić Zrinski zasigurno je jedna od najznačajnijih osoba hrvatske povijesti, koji predstavlja simbol hrabrosti i junaštva hrvatskog naroda. Slijedom navedenog, Vlada Republike Hrvatske predlaže Hrvatskom saboru da prihvati odluku o proglašenju 2016. godine godinom Nikole Šubića Zrinskog. Hvala lijepo. Hvala vama. Ima li potrebe za raspravom? Ako nema, molim da izglasimo. Tko je za? Vlada je prihvatila i ovo mišljenje, te ga dostavlja Hrvatskom saboru. Na redu je četvrta točka, prijedlog zaključka o službenom dopisivanju tijela državne uprave u neupravnim stvarima. Riječ ima gospođa Dubravka Jurina Alibegović. Izvolite. Predsjedniče, kolege potpredsjednici, kolegice i kolege ministri. Dakle, radi potrebe smanjivanja troškova u državnom proračunu, predlaže se ovim zaključkom da se obvezuju tijela da u međusobnom službenom dopisivanju, kao i u službenom dopisivanju s Vladom Republike Hrvatske i drugim tijelima, odnosno pravnim osobama sa javnim ovlastima, neupravne akte zaprimaju i otpremaju putem elektroničke pošte, dakle e-maila. Tim će se načinom komuniciranja uštedjeti u državnom proračunu, procjene da će se uštedjeti oko 24 milijuna kuna. Ja bih zamolila da Vlada usvoji ovaj predmetni zaključak. Hvala. Ima li potrebe za raspravom? Ako nema, predlažem da glasimo. Ko je za ovaj predlog? Zaključak se prihvaća. Prelazimo na petu točku u kojoj su prijedlozi odluka o pokretanju postupka pregovora o sklapanju temeljnog kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama u kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike te imenovanju pregovarački odbora Vlade zajedno sa sporazumima o osnovici plaće. Riječ ima opet ima gospođa Nada Šikić. Moje poštovanje svima.
radi utvrđenih makroekonomskih neravnoteža i potrebe njihovog otklanjanja u okviru obveze iz evropskog semestra, procedure prekomjernog deficita i programa konvergencije o provedbi mjere ekonomske politike, potrebne su mjere korekcije prekomjernog proračunskog manjka u srednjoročnom i dugoročnom razdoblju. Zbog toga su u prijedlogu proračuna za 2016. i projekcijama smjernica za 2017. i 2018. sredstva za materijalna prava zaposlenih u državnim i javnim službama planirana u manjem iznosu od sredstava u 2015. Obzirom da materijalna prava zaposlenih za koja se sredstva osiguravaju iz državnog proračuna proizlaze iz autonomnih izvora radnih prava, zbog nedostatka sredstava je neophodno pokrenuti postupak pregovora o sklapanju izmjena i dopuna navedenih izvora i to prava na temeljem kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama, kojima je ugovoreno pravo na isplatu regresa za godišnji odmor i nagrade za božićne blagdane, kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike kojima je ugovoreno postotno uvećanje koeficijente plaće za 4, 8 i 10% po osnovi ostvarenih godina radnog staža, sporazuma o osnovici plaće u javnim službama kojim je određeno da se osnovica za izračun plaće u javnim službama uveća za 6% godišnje ako bi rast međugodišnjeg realnog tromjesečja BDP-a za 2 tromjesečja uzastopno u prosjeku iznosio 2 ili više%, sporazuma o osnovici plaće za državne službenike kojim je određeno da kada rast realnog BDP-a na međugodišnjoj razini bude 2 i više% za 2 uzastopna tromjesečja, osnovica za izračun plaće za državne službenike i namještenike iz siječnja 2009. godine, odnosno u visini 5.415,37 kuna bruto, primijenit će se automatski od 1. siječnja iduće godine. S jednog navedenog se predlaže odlukama pokrenuti postupak pregovora o sklapanju izmjene i dopuna navedenih izvora radnih prava, te u tom cilju imenovati pregovaračke odbore Vlade Republike Hrvatske u sastavu kojih je i do sada su bili uobičajeni kolektivno pregovaranje o pravima zaposlenih u državnim javnim službama. Za pregovarački odbor Vlade Republike Hrvatske za kolektivne ugovore o sklapanju za državne službenike imenuje se pregovarački odbor Vlade Republike Hrvatske u sastavu Božo Petrov, potpredsjednik Vlade, Dubravka Jurlina Alibegović, ministrica uprave, Nada Šikić, ministrica rada i mirovinskog sustava, Zdravko Marić, ministar financija, Vlaho Orepić, ministar unutrašnjih poslova, Antre Šprlje, ministar pravosuđa, Josip Buljević, ministar obrane. Za pregovarački odbor Vlade Republike Hrvatske za sporazum o osnovici plaće u javnim službama imenuje se pregovarački tim u sastavu Božo Petrov, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske, Dubravka Jurlina Alibegović, ministrica uprave, Nada Šikić, ministrica rada i mirovinskog sustava, Zdravko Manić, ministar financija, Dario Nakić, ministar zdravlja, Predrag Šustar, ministar znanosti, Bernardica Juritić, ministrica socijalne politike i mladih i Zlatko Hasanbegović, ministar kulture. To je to. Tražim da se izjasnimo. Imali potrebe za davno raspravom? Ako nema, prilažim da glasimo koje je za ovaj predlog. Odluke su donošene. Na redu je 6. točka dnevnog reda, prijedlog obavijesti o namjeri davanja koncesije u svrhu gospodarskog korištenja luke posebne namjene industrijske luke Podrula Rakal i koncesije za ograničenu eksploataciju u svrhu sanacije eksploatacijskog polja tehničkog građevnog kamena Podrula. Riječ ima gospodin Oleg Butković. Izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege. Predloženom obaviješću se raspisuje javni natječaj za osnivanje prava služnosti na zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske, rudarsku koncesiju i koncesiju za gospodarsko korištenje luke posebne namjene industrijske luke Podrula Rakal. Vlada Republike Hrvatske je zaključkom donesenom 3. lipnja 2015. zadužila Ministarstvo pomorstva, DUDI te Ured državne uprave u Istarskoj županiji da raspišu jedinstveni natječaj dovršetka sanacije eksploatacijskog polja tehničkog građevnog kamena Podrola s ciljem privođenja
cjelokupnog područja namjene i planiranoj dokumentima prostornog uređenja. Koncesija za luku posebne namjene, industrijsku luku, može se dati isključivo ako postoji važeća koncesija za sanaciju kamenoloma i na rok na koji je koncesija za sanaciju kamenolom dana. U protivnom bi koncesija za luku posebne namjene, industrijsku luku, bila dana u suprotnosti sa važećom prostorno-planskom dokumentacijom. Natječaj se raspisuje za rudarsku koncesiju. Površina koja se daje u koncesiju je 189.047 kvadratnih metara. Početna naknada fiksni dio 800 kuna po hektaru, minimalni iznos 15.123,76 kuna, plus varijabilni dio 5% od tržišne vrijednosti otkopane mineralne sirovine. Koncesija za luku površina 29.074 kvadratna metra, početna naknada fiksni dio 4 kune po metru kvadratnom, minimalni iznos 116.296 kuna, plus varijabilni dio 2% prihoda ponuditelja ostvarenog na lučkom području. Koncesija na pomorskom dobru, rudarska koncesija te pravo služnosti iz ove obavijesti daju se na vremensko razdoblje od 5 godina, računajući od dana sklapanja ugovora. Natječajna dokumentacija bit će objavljena u elektronskom oglasniku javne nabave i na službenim stranicama Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture. Hvala. Ima li potrebe za raspravom? Ako nema, predlažem da glasimo. Ko je za? Obavijest je donesena. Na redu je 7. točka u kojoj ćemo razmotriti 4 predloga odluka o oduzimanju prava priređivanje igara na sreću u kasinima i na automatima. Riječ ima gospodin Zdravko Marić. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, uvažene gospodo potpredsjednici, dame i gospodo kolegice i kolege ministri. Dakle, krenut ću, odnosno probat ću na neki način objediniti sve 4 točke. Od prvog društva, to je trgovačko društvo Germania Sport d.o.o. iz Zagreba, kojemu je Vlada Republike Hrvatske svojom odlukom o davanju prava priređivanja igara na sreću u kazinima od 17. prosinca 2014. godine dodijelila pravo priređivanja igara na sreću u kazinima u trajanju od 15 godina, računajući od dana potpisivanja ugovora o pravu priređivanja igara na sreću u kazinima, a koji je sklopljen dana 23. prosinca 2014. Ugovorom je bilo utvrđeno da je društvo dužno početi obavljati predmetnu djelatnost u roku od 6 mjeseci od dana potpisivanja ugovora, odnosno do 23. lipnja 2015. Međutim, uvažavajući zamolbe društva za produljenjem roka, za početak obavljanja djelatnosti, obrazlažući ih visokim investicijama i zahtjevnim projektima, Ministarstvo financija je sukladno odredbama Zakona o igrama na sreću dana 24. lipnja 2015. sklopilo s društvom dodatak ugovora, kojim je produžen rok za početak rada do 24. rujna 2015. Ministarstvo financija je dana 25. rujna temeljem ponovljenog zahtjeva pripremilo novi dodatak ugovora, kojim se odobrava odgoda početka rada do 1. siječnja 2016. uz uvjet da u roku od 15 dana od dana sklapanja novog dodatka ugovora društvo plati godišnju naknadu za priređivanje igara na sreću u kazinima u iznosu od 500.000 kuna. Predmetno društvo nije prihvatilo nove uvjete za produljenje početka rada, te se nije odazvalo na potpisivanje navedenog dodatka ugovora. Slijedom navedenog, budući da trgovačko društvo Germania Sport d.o.o. nije započelo s radom u roku utvrđenom dodatkom ugovora 24. lipnja 2015. godine, predlažemo da se temeljem citirane zakonske odredbe donese odluka o oduzimanju prava priređivanja igara na sreću u kazinima predmetnom trgovačkom društvu. Po sličnom principu je zapravo i slučaj sa trgovačkim društvom Parčina Export Import d.o.o. A što se tiče Casino Resort Operatora d.o.o., dakle, kod njega je situacija svi rokovi na isti način, međutim, navedeno društvo nije uplatilo godišnju naknadu sukladno obvezi propisanu u dodatku ugovora od 25. rujna 2015. te se također stoga predlaže da se temeljem citirane zakonske odredbe donese odluka o oduzimanju prava priređivanja igara na sreću u kazinima društvu Casino Resort Operator. I konačno, imamo društvo Žeton d.o.o. iz Splita, koje je pravo priređivanja igara na sreću na automatima dodijeljeno odlukom Vlade od 4. prosinca 2014. u trajanju od 15 godina. Zakonom o igrama na sreću propisano da Vlada Republike Hrvatske na prijedlog Ministarstva financija može donijeti odluku da se trgovačkom društvu oduzme pravo priređivanja igara na sreću ako se utvrdi da priređivač krši odredbe ugovora. Društvo Žeton d.o.o. od dana sklapanja ugovora ne priređuje igre na sreću na automatima, te nije ishodilo niti jedno pozitivno mišljenje za novu lokaciju poslovnog prostora s namjerom otvaranja automat kluba, odnosno nije učinilo vjerojatnim
da će nastaviti s priređivanjem igara na sreću, niti da će s osnove stečenog prava uplatiti planirane iznose godišnjih i mjesečnih naknada od priređivanja igara na sreću na automatima koje je iskazalo u svom poslovnom planu za trogodišnje razdoblje. Slijedom iznesenog predlažemo da se temeljem gore citirane zakonske odredbe, dakle prethodno spomenute, donese odluka o oduzimanju prava priređivanja igara na sreću na automatima trgovačkom društvu Žeton d.o.o. Hvala. Ima li potrebe za raspravom? Ako nema, molim da glasamo. Tko je za ove predloge? Utvrđeno je Vlada Republike Hrvatske donijela predložene odluke. Osma točka dnevnog reda je predlog odluke o davanju suglasnosti gradu Požegi za zaduženje kod Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Riječ opet ima gospodin Zdravko Marić. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, grad Požega podnio Ministarstvu financija zahtjev od 17. veljače 2016. za dobivanje suglasnosti Vlade Republike Hrvatske na zaduženje kod Hrvatske banke za obnovu i razvitak u iznosu od 35 milijuna kuna uz valutnu klauzulu u eurima po srednjem tečaju Hrvatske narodne banke s rokom otplate kredita od 11 godina s počekom od 4 godine u 44 jednake tromjesečne rate uz godišnju kamatnu stopu od 4% promjenjivu i jednokratnu naknadu za obradu kredita u visini od 0,8% iznosa odobrenog kredita. Sredstva će se koristiti za financiranje kapitalnih projekata, konkretno izgradnja i dodatna ulaganja u prometnice i mostove, uređenje odnosno rekonstrukcija Trga Svete Terezije, rekonstrukcija gradskih bazena i izgradnja dječjeg vrtića. Sukladno odluci gradskog vijeća o zaduženju grada Požege u 2016. od 3. prosinca 2015. godine. Kod ove, a i ovakvih i sličnih prijedloga za davanje suglasnosti, Ministarstvo financija konzultira i radi svoje mišljenje u skladu sa člankom 88 Zakona o proračunu. Dakle, ostvareni proračunski prihodi grada Požege u 2015. umanjeni za prihode iz spomenutog članka stavka 4 Zakona o proračunu iznosili su 47 milijuna 434 621 kunu. Udio godišnjeg obroka, odnosno anuiteta traženog kredita u ostvarenim prihodima iznosi 6,96%, a ako se tome pribroji godišnji anuitet kredita iz prethodnih razdoblja, te dospjele, a ne podmirene obveze iz prethodnih razdoblja, tada je ukupna obveza grada 10,63, što je u okviru zakonom propisane granice koja je 20%. Hvala lijepo. Potrebe za raspravom? Ako nemamo, onda glasimo. Tko je za ovaj predlog? Odluka je donesena. Prelazimo na devetu točku. Prijedlog odluke o davanju suglasnosti na odredbe statuta Hrvatskog autokluba. Riječ ima gospodin Oleg Butković, izvolite. Poštovani predsjedniče, uvaženi potpredsjednici, kolegice i kolege, temeljem članka 8 Zakona o Hrvatskom autoklubu predlaže se donošenje odluke kojom Vlada Republike Hrvatske daje suglasnost na odredbe statuta Hrvatskog autokluba. Odredbe se odnose na obavljanje javnih ovlasti na članke 54, 55 i 56 statuta. Obzirom na potrebu usklađenja rada Hrvatskog autokluba sa Zakonom o udrugama, Skupština Hrvatskog autokluba je na sjednici održanoj 10. srpnja 2015. donijela novi statut Hrvatskog autokluba. Naime, Zakon o Hrvatskom autoklubu datira iz 1994. godine te je u vrijeme donošenja bio usklađen s nizom općih propisa kao što su Zakon o ustanovama, Zakon o cestama i Zakon o sigurnosti prometa na cestama. Navedeni zakoni doživjeli su brojne bitne izmjene, osobito u razdoblju usklađivanja hrvatskog zakonodavstva s pravnom stečevinom EU. Slijedom rasprave o usklađivanju statuta HAK-a, Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture je inicirao da se pokrene postupak donošenja novog zakona, te uvidjelo kako postoji potreba da se i Zakon o Hrvatskom autoklubu uskladi sa važećim propisima. Hvala. Javili se tko za riječ? Ako se nitko ne javlja, rečemo vam da se izjasnimo tko je za i ova odluka je donesena. U 10. točki dnevnog reda imamo predlog za prihvaćanje pokroviteljstva Vlade Republike Hrvatske nad Međunarodnim investicijskim forumom koji će se održati od 14. do 15. travnja 2016. godine u Dubrovniku. Riječ ima gospodin Tomislav Tolišić. Izvolite. Predsjedniče, županije organizator je 4. Međunarodnog investicijskog foruma koji će se održati u Dubrovniku 14. i 15. travnja 2016. uz brojne domaće sudionike i paneliste. Osnovni cilj foruma je promicanje stvaranja pametnih gradova i pametnih zajednica kroz potporu inovacijama i ICT tehnologijama, a od velikog utjecaja na ostvarivanje ciljeva Europe 2020.
S obzirom da pametni razvoj predstavlja sveobuhvatni proces i ne događa se isključivo u određenom resoru, predloženo je da Vlada Republike Hrvatske bude pokrovitelj ovako značajnog događaja. Predlažem da to isto i podržimo. Hvala. Otvaram raspravu. Otvaram raspravu. Ko je za? Pokroviteljstvo je prihvaćeno. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda u kojoj se nalazi predlog za verifikaciju odgovore na zastupničko pitanje koje je Vladi Republike Hrvatske postavio Ivan Klarin. Predlog odgovora je raspravljen na vladinim radnim tijelima, pa predlažem da se o njemu odmah izjasnimo. Ko je za to da verificiramo odgovor na predmetno zastupničko pitanje u priloženom tekstu? Ima li ko protiv ili je suzdužan? Utvrđujem da je odgovor verificiran. Sljedeće točke kojima smo dopunili današnji dnevni red. Pod 12. točkom su predlozi amandmana Vlade Republike Hrvatske na a. Konačni predlog zakona o dopuni zakona o sanaciji javnih ustanova i b. Konačni predlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o porezu na dobit. Riječ za podtočku a ima gospodin Ivan Pekavac, zamjenik ministra zdravlja. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, gospodo potpredsjednici, dame i gospodo ministri, predlaže se donošenje amandmana Vlade Republike Hrvatske na članak 1 na način da se dodaje odredba o posebnom sporazumu između Ministarstva zdravlja, osnivača javne ustanove u zdravstvu i javne ustanove u zdravstvu kojom će se utvrditi način podmirivanja nepodmirenih obveza nastalih u razdoblju od 31. prosinca 2013. do 31. prosinca 2015. godine. Hvala. Javili se tko za riječ? Tražim da glasimo. Tko je za? Usvojeno. Riječ za podtočku B ima gospodin Zdravko Marić. Izvolite. Hvala lijepo. Dakle, u raspravi na saborskom odboru za zakonodavstvo uočena je jedna, da tako kažem, manjkavost u predlogu zakona o izmjeni dopunama zakona o porezu na dobit, a koja nije čisto nomotehničke prirode, pa iz tog razloga idemo sa predlogom amandmana Vlade. Dakle, radi otklanjanja mogućih nejasnoća u primjeni, ovim amandmanom se definira što je aranžman, te se navodi kako aranžman predstavlja bilo koju poslovnu transakciju, aktivnost, shemu, sporazum, obvezu ili događaj, a može se sastojati od više mjera ili dijelova. Hvala lijepo. Hvala vama. Javlja se tko za riječ? Predlažem da glasimo. Tko je za? Usvojeno. U 13. točki nalazi se predlozi zaključka o davanju prethodne suglasnosti predstavniku Vlade Republike Hrvatske za prihvaćanje amandmana drugi predlagatelja na a. Konačni predlog zakona o dopuni zakona o sanaciji javnih ustanova, b. Konačni predlog zakona o izmjenama i dopunama općeg poreznog zakona, c. Konačni predlog zakona o otvorenim investicijskim fondovima sa javnom ponudom, d. Konačni predlog zakona o provedbi uredbe Europskog parlamenta i vijeće o poboljšanju namjere vrijednosnih papira u Europskoj uniji i e. Konačni predlog zakona o dopuni zakona o nadzoru državne granice. Točka e. Riječ ima gospodin Ivan Bekavac, zamjenik ministra zdravlja. Izvolite. Hvala. Predlaže se prihvaćanje amandmana Odbora za zakonodavstvo Hrvatskog sabora, kojim se zapravo dorađuje pravni nomotehnički izričaj. Otvaramo raspravu. Zaključimo raspravu. Mogu da se izjasnimo ko je za. Utvrđujem da je zaključak donesen. Točke B, C i D. Riječ ima gospodin Zdravko Marić. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, u jednoj, drugoj i trećoj točki radi se
o nomotehničkim usklađivanjima, dakle kod općeg poreznog zakona, odnosno zakona o izmjenama i dopunama općeg poreznog zakona, radi otklanjanja pravne nesigurnosti i nomotehničkog usklađivanja, amandmanima se određuje točan datum prestanka važenja pojedinih odredbi općeg poreznog zakona, te se nomotehnički dorađuje izričaj radi pravilnog pozivanja na odredbe zakona. Što se tiče Zakona o otvorenim investicijskim fondovima s javnom ponudom, Odbor za zakonodavstvo Hrvatskog sabora podnio je na tekst prijedloga zakona amandmane na članak 4, 181 i 396. Predlažemo da se prihvate ti navedeni amandmani, obzirom da je potrebno nomotehnički doraditi izričaj, a isti slučaj je i kod zadnjeg akta, to je prijedlog zakona o provedbi uredbe broj 909 iz 2014. Europskog parlamenta i vijeća od 23. srpnja o poboljšanju namjere vrijednostnih papira u EU i o središnjim depozitarijima vrijednostnih papira te izmjenama direktive iz 98. i 2014. te uredbe 236 iz 2012. Odbor za zakonodavstvo Hrvatskog sabora podnio je amandmane na članak 2 i 16, obzirom da se ponavljam još jedan put, nomotehnički potrebno izraditi izričaj, predlažemo također da se predloženi amandmani prihvate. Hvala. Hvala vam, otvaramo raspravu. Zaključujem raspravu. Zaključujem raspravu, tko je za? Za ovaj, zaključci su doneseni. Točku E obrazložit će gospodin Vlaho Orepić, ministar unutarnjih poslova. Izvolite. Pošto se ovdje radi samo o nomotehničkom poboljšanju teksta, predlažem da se prihvati amandman Odbora za zakonodavstvo Hrvatskog sabora. Hvala. Javi se tko za riječ? Ako ne, molim da se izjasnimo. Tko je za? Zaključak je donesen. Zaključujem otvoreni dio sjednice Vlade.